Mi smo prvaci u veslanju u kategoriji dvojac bez kormilara. Jedna osoba može biti najbolji veslač na svijetu, ali bez koordiniranog partnera neće imati nikakvu šansu u ovom sportu. Između nas postoji posebna sinergija. Mi smo braća i uvijek se razumijemo, bez da kažemo jednu riječ. Dovoljan je samo jedan pogled u oči. Lakše je prebroditi teške trenutke u sportu i u životu kad nisi sam, kad si stvarno povezan s nekim. To donosi razumijevanje koje slijedi svaki korak, svaki potez. I tada uspjeh počinje. Mi smo već dokazali da koji god si izazov dodijelimo, jednostavno osjećamo sinergiju koja nas gura naprijed i ne prepuštamo ništa slučaju. Zato pazimo na našu sinergiju svakim potezom, svakim korakom, svakim obrokom.